Evo, nalazimo se u kickbox klubu Nexe u Našicama. Sa nama je Mateja Kalazić, ona trenira koliko dugo? 4 mjeseca, od kad se ovo tu otvorilo. Dosta sam prijatelja tu stekla, treninzi su i naporni, ali može se tu nešto naučiti. I tako, biti super je i predložila bi svima koji su kod kuće, koji ne treniraju ništa, da dođu ovdje da nauče nešto. Treninzi su od 9 do 11, stigne se i učiti i sve, stigne se u biti sve. Pa da, ja se nadam da ću ići na meč koji će biti uskoro. Trener radi sa mnom dosta i sigurna sam u sebe, tako da. Ne bojiš se svojih protivnica? Ne. Evo, ovaj puta je sa nama Đurica i Luka, tako? Da, tako je. Tako je. Dobro. Vi trenirate koliko dugo? Pa u ovom klubu od 9. mjeseca, ali prije sam još trenirao. 4 godine taekwondo i godinu dana talijanski boks u Osijeku. Isto, 9. mjeseca kickboks. Baš kickboks od 9. mjeseca, a taekwondo sam prije trenirao. Tako da mi je ostalo tamo tehniku nogu i sad sam se htio samo prebaciti vamo da tehniku ruku doradim. I to je. Kako to, dečki, baš kickboks? Kako ne šah, na primjer? Pa ovdje svu negativnu energiju ispušeš, to je jedini sport, ono. Pa kontakt, full kontakt je sport, znači nije klasični, ono, sa oklopima i to, nego je baš full kontakt sport, tak da najviše mi se svidio, ima brutale dosta. Koji treniraju ozbiljno, to ne koriste sigurno vani. Znači. Čisto za sportske svrhe i samo za treninge, ništa vani. Jel, ne treba širiti, da, da, trebali bi ići na sparinge u Valpovo i gdje dalje klub odredi. Samo za sad rad, sparing, vidit ćemo, za sad dobro ide pa ćemo dalje vidjeti šta ćemo. Vjerovatno će biti neki veći mečevi, tako da. Normalno, do 7:30 nastava, onda spremanje i iskoristiti priliku dok je ovo ovdje i da nam se što više ljudi pridruži, jer ko ima viška vremena i energije, nek slobodno dođe ili se hoće vratiti u kondiciju ili tako nešto. Ti, Luka? Ja kažem da bi ovo bio za sve one koji imaju viška kilograma, da bi ovo bio najbrži način da smršave. Isto tako da treba privući što više mladih ljudi, znači da što više treniraju. Zdrav je sport, prvo zbog tijela, razvijanje tijela, tako da 100%. Slažem se s Đuricom sve što je. Evo, imamo prilike pozdraviti i Anu, pa ona je učiteljica, evo dolazi nam još netko, tvoje ime? Ja sam Sandro. Dobro, prvo ćemo učiteljicu pitati, kako to učiteljica da je došla na kickboks? Pa trenirala sam boks dok sam bila na faksu i onda sam odlučila nastaviti nešto, pošto u Našicama nema boksa, onda je to bio kickboksing. Kad si saznala za ovaj klub? Prije 3 tjedna. Tak, pa, mislim da ga neću primjenjivat. Da ću sad doći ovdje ispuhat nakon napornog dana. Prije će to biti nego da to primjenjujem u razredu. Koliko dugo radiš? Od 9. mjeseca. I sad saznala si za ovaj klub, da li očekuješ nešto više od ovoga? Što očekuješ uopće ti od ovoga? Pa da radim ono što volim. Mislim da je ovo super, trebalo je to naći samo. Otkad si ti počeo sa tu turnijetu? Ja sam prije jedno 3 tjedna počeo. Šta očekuješ uopće od ovog svega? Pa ništa, malo rekreacija samo. Da malo potrošim energiju ovu tijekom zime, ništa ne radim kod kuće pa onda.